U porodičnoj olimpijadi koju je organizovao vrtić Čika Jova Zmaj učestvovali su mališani starije jasličke grupe Žirafice zajedno sa svojim roditeljima. Aktivnost je organizovana kako bi se ukazalo na značaj porodice, roditeljstva i vaspitanja. Sama današnja aktivnost u našem dvorištu vrtića je da pokažemo da njegujete porodične vrijednosti i da pokažemo roditeljima da treba raditi sa djecom. Naravno, današnja aktivnost ima za cilj da damo roditeljima, to je pokrenuo roditeljima koliko je značajno da svoje slobodno vrijeme iskoristi u rad sa svojom djecom. Željeli smo znači danas da kroz ovu našu radionicu učvrstimo naše odnose sa porodicom, ostvarimo dobru komunikaciju, dobru saradnju i da budemo otvoreni jedni prema drugima. Želimo da podržimo zdravo roditeljstvo i srećno djetinjstvo naše djece. Mališani su se takmičili u nekoligo sportskih vještina. Imamo poligon brzine, imamo takmičenje u prenošenju loptica, imamo kačanje veša i hodanje zavezanih očiju gdje će dječica pomoći znači svojim roditeljima da dođu do cilja zavezanih očiju. Simbolično roditeljima su na poklon uručeni ramovi za fotografije kako bi sačuvali porodične uspomene.